zaklada je pokrenula humanitarnu akciju Kuglice dobrote u sklopu koje smo u suradnji s volonterima izrađivali ove kuglice dobrote s prigodnim porukama. Kupi kuglicu ili čizmicu dobrote i budi ti dio ove priče. Uključite se u ovu akciju i priuštite djeci iz Dječjeg doma Ruže Petrović vesel i topao Božić.